zašto je to. Evo ja mislim da isto tako i ova današnja točka dnevnog reda, odnosno radi se prostorni plan Federacije Bosne i Hercegovine, a onda od posebnog obilježja u tom prostornom planu je autocesta na koridoru 5C što ide i ona je danas na ovoj dnevnoj redi. Ja ću vam reći da je nama još 2005. godine, da nam bude jasno, 2005. godine je Državno ministarstvo za komunikacije i Federalno ministarstvo prostornog uređenja komunikacije došli u Žepče, kao što su došli u svim drugim općina, od Odžaka do Neuma. I rekli, evo ovo je prijedlog idejnog rješenja trase, autoputa, počete rasprave razne, mi ćemo pisati njima prijedloge, razne primjedbe na to, studije, ne znam, nema zašto okoliša i svega ovoga. I vi znate kakva je ta trasa prvobitna bila autoceste koja je išla, evo da mu kad popiše, znači od Ozimice preko ovoga tunela gore vrlo nisko, preko Karaulije i gore dalje preko Ravana, Patrnice, preko polja i dalje. Onda smo mi nakon tih silnih rasprava uspjeli njih uvjeriti sad da se ta idejno rješenje malo korigira i oni su to bilku usvojili, znači podigli su tu trasu autoceste malo više gore preko brda i ne znam onda djelovično ona gore ulazi dalje u Patrnicu, ne znam nije da to obiđe određene objekte. Idejno rješenje je sad nama predočeno, a mi smo onda svoj prostorni plan, znači pratite, svoj prostorni plan smo mi radili 2007. godine krenuli i ovo. I 2008. godine općinsko vijeće usvojilo naš prostorni plan, u kojem smo, ne znam, više zemljišta, urbano, građevinske te zone, a jedno od tih obilježja da smo mi u taj prostorni plan usvojili i tu trasu idejnog rješenja autoceste koje sam malo prije rekao, znači od Ozimice gore preko Tata Bužaka, Karaula, ne znam, Mijagore, Donje, Ravana, Pabrnice, Brezno polja do Ruvinje i onda gore dalje prema Topčih polja. Znači idući Zence, lijeva strana Malutane ceste. To je usvojeno u našem prostornom planu 2008. godine i nikad o tome više nije bilo riječ. Još je onda federalni parlament 2008. godine donio odluku o zaštiti tog područja te autoceste. Znači da nitko ne bi mogao ništa graditi na toj cesti, da je mi u našoj službi općini štitimo da tu nitko ne može dobiti građevinsku dozvolu. I ta odluka je usvojena na federalnom parlamentu i mi imamo da će da prati od Petlje u Ozimce, ne znam ja pa tako preko Karaule, gore sve ovo sam malo prije rekao, ima napisano u toj odluci federalnog parlamenta da se to štiti. I nakon toga, znači te 2008. godine, više nikad niko nije pričao o novoj trasi nikakvom idejnom rješenju ni nekakvom drugom. I mi smo normalno štitili tu trasu autoputa. A onda se dešava prošle godine negdje u 9. mjesecu, još sam samo dovoljio reći, znači Mohamed je to rekao, da je naš prostorni plan nekako radio Urbanistički zavod BiH, koji isti ta kuća sad predlaže i ovu trasu. Znači oni su znali kuda ide naša autocesta u Žepču u idejnom rješenju. I onda u 9. mjesecu mi dobijamo ovdje jedan prijedlog neki alternativni trasa autocesta. Jedna od ovih je ova, ne znam, evo malo prije što ste vidjeli ovdje na karti. Mi smo došli, ja sam odmah reagirao i njima u 9. mjesecu poslao to pismo da je to apsolutno neprihvatljivo, da mi nećemo ulaziti u raspravu njima kako je novoj autoceste, mi smo nju usvojili u svom prostornom planu. I misleći da će ljudi to prihvatiti da dalje ne citaju te nekakve karte dalje, došlo se do sjednice nacionalne skupštine 31.1. je jedan od točaka bila usvajanje prostornog plana, ona je jedna područja posebnog obilježja, a to je ova autocesta na koridoru 5C. Gdje kao da je gospodarski vrstao dolazi do izmjene te trase u Žepču. I to ne je 500 metara, ne 100 metara kao što su nama govorili da će moći ova idejno te trase uslovno biti pomjeranje 50-100 metara cestom, nego 10 km. Znači oni su nam predložili idejnu trase sve oko Ubiće da će sad više ne ide lijevom stranom idući Zence, Maštane ceste i Bosne, nego desnom stranom Maštane ceste i Bosne, odnosno ispod Ubinje, da li ide tunelom, kuda ide taj tunel? Ispod Prijeka, iznad Prijeka, gdje on silazi u Žepačka polja, preko pruge, ispod pruge, odvajanje za Tuzlu i onda se posle gore ponovo uključuje istu trasu prije tunela dalje, znači dalje od tunela nisu izmijenjali. Opet sam reagirao da ispolim postupnog kantonove skupštine, Federalno tako prostorno uređenja i Kantonalno zavod za prostorno planiranje, da je to neprihvatljivo, da to ne dolazi u obzir uopće.
I ovaj sad zadaća kantonalne skupštine što podavište poslu, on je prilično korektan, jer nije samo, nije se ta trasa samo žeć u našoj prostornom planu, nego se nijedim kantonu, znači kanton je istu trasu u svoj prostorni plan uneo ovu našu prvoveću što mi imamo. I njima je to bude značujuće otpor, on je to sad trebali. Zadaća skupštine je vrlo korektan, da se određe rasprave, da se obrazloži zašto je došlo do izmjene trase i Žeč. A da se nastoji, da se prihvate ti prostorni planovi lokalne zajednice i kantona. I na temelju toga je prvo održan sastanak u Zenici 10.2. u pretočni petak na istu ovu temu, gdje je bilo i taj urbanistički zavod koji priprema prostorni plan i čije vlade i baš ovaj problem. Vrlo nekorektno, nikad nisu stupili kontakt s općinom, kao što je bilo 2005. kad su došli nama 10 puta u općinu, ovo zato što samo je vlade izmisli, nikad do Žepče nisu došli, nisu pritražati, određi rasprava neka u domu su stvorili negdje na tu trasu. Taj sastanak u Zenici bio je urbanistički zavod, bili su federalno ministarstvo, kantonalno ministarstvo, zavod za prostorno planiranje, premijer i općina Žepče. I počeli su ponovo nas uvjeravati kako oni se mijenjaju trasu u Žepču iz toga razloga što je to bolje za Žepče, što je to bolje za Žepčake, što ona ne znam nijak kranje bit će se postoje na ovoj prezentaciji za nje sada. I sad jednoj ostroj raspravi sam njima rekao da to ne dolazi u obzir. Ne dolazi u obzir prije svega što su mi to usvojili, a kad je sramota je da ta kuća koja je radila nama prostorni plan u Žepču. Urbanistički zavod BiH nije niko radili smo stari ni Belo Luke, nego smo uzeli njih Sarajeva da rade prostorni plan. I oni znaju gdje ide im trasa rješenja. I oni biti sada u izmenu nove trase. Sve su to znali, oni nema doživlja drugog da je to samo bolje za nas i koja je približamo mi petu autoceste, imate Žepčacima skoro, a približava je nas tu u Žepačkom polju. Znači, koliko je taj promet koji mi hoćemo da izmjestimo iz Žepča odavde, da nam ta cesta koja nadaje probleme, regionalna Žepče, Zvarović i Ivanović, ne ide onda da se ona izmjesti, oni nama sad se došli su petni u Žepačkom polju između Bečištača, negdje i KFC. I da svi ljudi koji testiraju s autoputa idu ovako po poslovnu zonu, to stvarno se onda zaključe komplet promet u našem gradu. Da to ne dolazi ovdje, a onda isto pružio nisam kuda ide, ja ne znam što oni danas reći, ona opet uradno odvajanje kese za puznu. Ja imam osjećaj gore, mislim, rečeno je njima jasno i glasno, nećete nikad tu ni propustina, nije možete nastaviti, mislim, ali tako ćete surađivati, tim ćete ovo što žete, kome ćete tu reći, to je na vama, mi nećemo nikad tu prihvatiti rasudno. Izgleda, ja sam kao onako svoje viđenje imam, da oni to izrutrate, rade sve zbog toga čuste zadnjih dana, se stalno pričao o putu, autocesti, nekad je zovu brza cesta, kad je zovu autocesta, to znači. Otko sad na jednom ona postala prioritet u odnosu na ovu autocestu na koridoru 5C. Koja je, još da vam zadovoljam reći, koja je po raspravi podržana u 10. mjesecu prošle godine u Sarajevu u drugoj fazi. Znači, svi se projekte idejni, glavni rade, svi se puteve rade, jedino ova dio od Doboja do Zenice i od Sarčina u Sarajevu do Mostara je druga faza. Mi još imamo ni glavnog toga projekta za te dijelove. I onda tako su počeli pitati za autocestu za Tuzlu, onda su počeli najvratnije njoj sad naći negdje mjesto gdje će ona naći, da je odmah rade projekat za nju i onda sve najvratnije smislili da to sad u Žepču promijene pa da je tu najbolje da negdje nađu njoj mjesto. Možda, oni su možda karko vidjeli tu koji vidite gdje se pokazuje da je to negdje da je to od KSC-a prazno, da je ne isprugu prema Zavrnička prazno, ali ne da su mi u tom poslovnom planu predviđeni proširenje Žepča prvo zove do dna polja, da će to biti naše novo Žepče, urbani dio, da je tu poslovna zona i sve drugo. A da ne govorimo o svim vašim naseljenim mjestima, kuda to ide, što i mi, što ne znamo završeno i traži da to ovdje nama izmesti. Mi smo još nešto interesantno na tom sastanku Zenici 10.2. što je vrlo važno za nas ovdje, da nema isto mišljenje taj urbanistički zavod i konzorci ista koji rade inače projekte za cijelu ovu BiH na otoku. I oni su iznenađeni, otkud sad ta izgleda nove strategije. Iznenađeno je državno ministarstvo i oni ne znaju odakle ta izgleda. Samo je to izašlo iz vlade, iz ljudi, od iz urbanističkog zavoda iz BiH, koji će doći danas to vama predstaviti. Znači ovaj konzorci i oni ne smatraju da je to bolja trasa, drugo ih počeo to mijenja kad je to već lego u općini u danu, kad se to štiti i
također i federalno ministarstvo prostornog rješenja, ti osobe koji su na tom sastanku su rekli da će oni uvijek stati na stranu lokalne zajednice ako to ugrožava njihov razvoj i sredbu. A također isto takav stav ima premijer i centralno ministarstvo da će oni uzeti uvijek mišljenja uložiti lokalne zajednice i prostorni plan koji u nas usvoje. Eto, vidite, ne daj Bože da mi ne imamo danas prostornog plana. I ne daj Bože da taj prostorni plan u nas radi, da imamo da ga radi neko drugi, nego jedno ljudi koji su sve to znali, predložili su izvod ove strategije na dijelu državi. Ja sam kao općinski načelnik u pismu u 9. mjesecu i u prvom apsolutno rekao da to neprihvatljivo. Neprihvatljivo je to, mi imamo svoje idejno rješenje koje je jedva usvojeno ovdje u Žepcu i ono jednom rekao i neću uopće dalje voditi nikakvu raspravu. I tražim i danas od općinskog vijeća da isti takav stav zauzme da se apsolutno odbija prijedlog nove strategije, ona je neprihvatljiva za nas Žepčane. Neće nama niko u Žepcu govoriti šta je nama bolje, šta nam je bliže i gdje će biti ta autocesta. Rekao sam i to, ako je to problem autoceste tu za Žepče, ne mora uopće biti u Žepcu. Neko je tražiti mjesto bilo gdje u vama je problem gdje je spaja, ne treba uopće tu cestu spajati ovdje nama u Žepcu. Jer oni sad idu kao naslov kako mi sad u Žepcu imamo 3 ceste. Imamo u Zinici, imat ćemo u Žepačkom polju, imat ćemo u gore u ovome u Lubinju, to se zove po Pričišu. Ne treba je nama 3-4 što mi tražimo, nama je dovoljna jedna cesta stavno u Zinici koja je usvojena u našem prostornom planu. Eto, ja neću više vas volim, no vidite kako je jednostavno iznenađujuće. Ne znaš nikad, ne znaš odakle će cesta postati, kako će na koji način, ono jest idejno rješenje trase, ona se može pomjerati, ali pomjerati je toliko i tolike problemi. Ide na trasu kad usvojite, to vam je skoro koji glavna trasa, ko će više nju pomjerati 5 do 10 i od 10 km na teritoriji općine Slave Žepče. Evo, ja vam predlažem ovdje zaključak, znači ovaj svoj, da općinsko vijeće donese zaključak, da neprihvatljiv novi prijedlog autoceste koju urbanistički zavod predlaže, a tu je ova desna strana, kao što sam rekao, Maltani ceste i rijeke Bosne. Vas molim sve ovdje danas stojite na ovoj sjednici da sačuvate raspravu na općinskom vijeću, a da onda poslije, kad bude organizacija i prezentacija ove sjednice i prezentacija strategije, kad oni to svoje iznesu, da opet mi se svi uključimo da njima na jedan kulturan način, ali jasan i glas. Nećemo uopće ulaziti u raspravu u ovoj strani. Mi smo biti kulturni pa smo spačati njegov predlog, jer ga on mora doći predložiti. A onda se mi jasno i glasno svi ide stav da je to za nas neprihvatljivo i da mi to ne prihvaćamo. Hvala vam. Svojim pjesma i uprošćenjima, a evo sam bio pozvao gospođicu Brigitu Lovrić, pomoćnika načelnika za urbanizam i građevinarstvo, da to dodatno možda pojasni, dakle, kartu kuda prolazi. Dobar dan svima. Ja ću pokušati ukratko ovako iz ovog mjesta lakše mi da vam objasnim. Znači, ovo u crnoj boji je stara trasa, ide lijevom stranom Bosne. Plavo-crvena kombinacija je prijedlog nove trase, ovo je odvajanje za autocestu za Tuzlu. Ovim novim prijedlogom predviđa se ograjna, znači Tuzlište, da je ulazak u tunel. Tunel ide ispod Lovika. Ja vam prenosim ono što su nam ovdje rekli u Zenici 10. veljače. Znači, tunelom ispod Lovika izašlo bi se negdje u blizini, ovako sad ću ja pokušati da pređem na drugu kartu. Ovako malo ćemo se snalaziti. Znači, pokušat ću da vam približim, ovo je, vjerojatno se snalazite na karti, ovo je željeznička pruga, rijeka Bosna. Magistralni put ide gore, ovo je regionalni put za Zavidoviće, znači ovo je naš most. Zgrada općine je otprilike do tu negdje. Tunel bi izašao naspram zgrade općine, znači nekih 400 metara zračne linije i vijaduktom bi išao obodno našim brdima iznad Orahovice. Znači ovo bi bio vijadukt. Tunel bi izašao ovdje negdje. Prešao bi
divove vode, znači onu dolinu koju tu imamo. U Orahovici bi mostom prešao regionalni put, išao u naša polja, prelazi rijeku Bosnu, ovdje bi bio izlaz za Šepče, znači skretanje u grad Šepče. Zatim oni kažu da bi išli ovdje ispod željeznice. Kažu da je to tehnički izvodljivo. Ako smo ovdje na mostu, ja doista ne znam kako će se ovdje spustiti ispod željeznice. Zatim bi se ovdje ponovno, znači, pokrili na nekakav most, jer mostovima prelaze put za Vinište. Ovdje je odvajanje za Tuzlu, brza autocesta za Tuzlu, ponovno prelaze rijeku Bosnu i željeznicom idu za Zaviroviće. Gore dalje što se događa, pored Orahovičkog groblja, znači pored groblja prolaze i ovim pored Radovljanskog groblja kažu da ne diraju groblje, iako mi kako god pogledamo, oni prolaze točno preko groblja. Znači idu gore ovim dijelom koji je zbilja nenastanjen, znači loših kvaliteta zemljište. Ovdje je skretanje za Tupanovac i tu je naš tunel. Ispred tunela, ne znam na koji način, jer je ovo ipak idejni nacrt, prelaze našu magistralu, da li idu iznad ili ispod, ovdje na karti nevidljivo, i ponovno se dalje vraćaju, znači, na staru trasu puta, na onu staru koja je bila u našem prostornom planu, i idu dalje za Ozinicu, gdje također se nalazi petlja. Ozinica je izlaz za Maglaj, zatim dalje idu na Novi Šeher, gdje također predviđaju izlaznu traku, znači ovo je Ozinica. U Šeheru predviđaju izlaznu traku jer u budućnosti se planira put Novi Šeher-Peseć koji bi bio poveznica sa Banja Lukom i kao tu bi bila izlazna traka. A to je ono, znači ukratko, ono što nam je Urbanistički zavod prezentirao u Zenici. Ovo je sve u fazi idejnog nacrta, vjerojatno bi se prilikom izrade glavnog projekta znali neki bitniji detalji. Ova autocesta prema Tuzli, znači ona njeno čvorište je iza željezničke pruge. Ovo je naš prečišćivač ovdje, znači Katolički školski centar Samborsko je ovdje, znači prečišćivač je tu. S druge strane, kada se pređe željeznička pruga, bilo bi čvorište za brzu cestu za Tuzlu. Ona se ponovno vraća, znači, mostom preko rijeke Bosne u Bistriška i Orahovička polja, ide željezničkom prugom